S ciljem predstavljanja i popularizacije šumarske struke, a time i osvještenosti cijele javnosti prema šumi, njenoj okolini i prirodi uopće, nastala je ideja za izložbom fotografija Šuma okom šumara. Sama izložba i ideja o ovoj izložbi počela je 1998. godine, kada je grupa bjelovarskih inženjera, entuzijasta i zaljubljenika u šumu poželjela da svoju ljubav i osjećaj prema šumi kao i vrijednost koju nam šuma i blagodati daje, na jedan specifičan način putem fotografije, a i kroz različite motive, prenese što široj javnosti. Od 480 fotografija i 50 autora, Goran Dorić je svojom serijom fotografija osvojio prvu nagradu izložbe. Fotografijom se bavimo od 2004. godine, kad sam kupio prvi fotoaparat. A zašto? Šumar sam, u šumi sam matane svakodnevno. I onda ponekad se desi posebni momenti, posebno svjetlo, posebna magla ili nešto, i šteta je to ne ovjekovičiti. Ova jedinstvena izložba poznata i priznata ne samo u Hrvatskoj, nego i u svijetu. Ona poprima međunarodni karakter, jer osim domaćih autora ovdje sudjeluju i autori iz Austrije, Bosne i Hercegovine, Italije, Mađarske i Slovenije. Ovogodišnji 11. salon fotografije je i doprinos jednom velikom jubileju koju je šumarska struka ove godine obilježava, a to je 250 godina organiziranog šumarstva u Republici Hrvatskoj. Mi se kao država možemo pohvaliti da za razliku od ostalih imamo prirodne šume, većina ostalih ima kultivirane šume, znači sađene s namjerom i određeno drvo. Ovdje grad Slavonski Brod se može pohvaliti s tim da na svom području ima recimo šumu Sriborovu, znači hrast kilometar i pol od centra grada. Naš polo je pod šumom, ovaj dio, pa naša deponija koja se sanira, koja će uskoro biti sanirana. Sanirati se krenuo i drevni most u tvrđavi Brod. Investicija vrijedna 1,8 milijuna kuna nastala je u suradnji Hrvatskih šuma i turističke zajednice grada Slavonskog Broda. Jedan od glavnih projekata je most u tvrđavi Brod, znači gdje smo praktično u drvenu građu nabavili u Hrvatskim šumama, ispostava Gradiška, znači to je negdje oko 110-120 kubika rezane hrastove građe, od koje će biti znači komplet pokrov mosta u tvrđavi Brod. S puno ljubavi, zapažanja i znanja. Sve je krenulo 2004. godine kada su imali prvu izložbu u atriju Gradskog muzeja Bjelovar. S vremenom izložba je prerasla okvire Hrvatske pa je prezentirana i po europskim državama. U Slavonskom Brodu zbirku priča o šumi možete pogledati do 15. rujna.